Pretpostavimo li da konačna spoznaja postoji? Postavlja se pitanje njene narave. Ovdje posebno mislim na njenu adekvatnost u znanstvenom smislu, to jest da li se ta spoznaja racionalizirati i matematizirati na način da je jednoznačno priopćiva. Znanstveno su adekvatne one spoznaje koje nadilaze subjektivno i pojedinačno. Prostor znanosti je ono univerzalno ljudsko, a ono je dobrim dijelom određeno matematikom. Zanimljiva su pitanja. 1. Da li tisućljetna prirodno-znanstvena aktivnost konvergira ka konačnoj spoznaji? Te 2. Da li je taj limes unutar skupa znanstvenih spoznaja, to jest da li je i sam priopćiv kao i sve njegove spoznajne prethodnice, u povijesnom, ali i općenitim smislovima. Problem promatrača iznosi zamisao da konačna spoznaja ne pripada skupu znanstvenih spoznaja, te da je stoga paradoksalna kad se sagleda iz znanstvene perspektive. Ta se zamisao u romanu gradi na temelju poznate čudnovatosti kvantne mehanike i njenog odustajanja od potpuno objektivne stvarnosti. Premda se ovi koncepti u standardnim kursevima kvantne mehanike ne naglašavaju i premda je ta teorija i dalje u potpunosti matematički priopćiva, kvantna se mehanika ne može konzistentno formulirati bez uvođenja koncepata, odnosno paradoksa, poput paralelnih stvarnosti, interferencije, mnoštva izbora, odnosno svjetova, promatrača i kolapsa valne funkcije, odnosno svijeta i sl. Možemo zamisliti da će ovi elementi u naprednijoj teoriji biti još naglašeniji, te da će konačna spoznaja biti znanstveno paradoksalna, premda će joj se moći do određene razine približenja prići znanstvenim putem. Stoga bi konačna spoznaja mogla izgledati kao prevara iz nedovoljno fleksibilne znanstvene perspektive. Jedna od navodno najtežih istina Zena kaže: iluzija je prosvjetljenje, prosvjetljenje je iluzija. Možda je tako i sa znanošću. Konačna spoznaja je iluzija. Možda bi moglo biti još i gore. Konačna spoznaja bi mogla biti potpuna besmislica, čiju bi punu besmislenost mogli pojmiti samo prosvjetljeni.